smo na to 110. godišnjicu, ipak je 1906. davna godina, kad su naši stari počeli sa jednostavnim instrumentima, takozvanim latama su počeli svirati. Danas je ipak jedan nivo za puhački orkestar zadovoljavajući. Danas krštačka glazba okuplja 40 članova amatera različite starostne dobi, spola i zanimanja, a kroz minulo stoljeće, kroz njene redove prošlo je više od 400 muzičara. Kao branitelj mostova prijateljstva djeluje na gradskoj, županijskoj, državnoj i međunarodnoj razini. Tu manifestaciju obilježavamo jednodnevno jer novaca nema za više i to je primjerenije. Naime, u 17 sati svirali smo u gradu Rijeci, tri glazbe prijatelji iz Čakovca, Ravna Gora i mi. Mimohod je bio i zajednički nastup ispred poglavarstva. Zatim smo došli na Trsat, ponovo smo izveli par skladbi, svi zajedno i posebno. I sad se nastavlja u 19 sati svečani koncert. Nastupaju glazba Čakovec, Ravna Gora i Trsat. Tako da mislim da će to biti jedno i pol satni termin zadovoljavajući za takav događaj. Manifestacije, tako reći, veće u Rijeci koje mi ne prisustujemo. Znači, od svih mogućih polaganja vijenaca, koncerata, događaj važni za Rijeku i tako dalje. Posebno smo sad zaposleni prilikom dolaska kruzera u Rijeku, sviramo takozvanu budnicu. Već je to jedno 5-6 kruzera i još su dva, pa ćemo nastojati to obaviti.